je rodna pitanja u reformi sektora sigurnosti. Uvažena zastupnice Majkić, uvaženi zastupnici Belkić, Bradalić, Vrdoljak, poštovana zamjenice ministra Pendeš, vojni povjereniče, predstavnici svih institucija razne vlasti u Bosni i Hercegovini, od državnih do lokalnih, predstavnici međunarodnih organizacija, nevladinih organizacija, policije u Bosni i Hercegovini, oružanih snaga, strukovnih udruženja, medija, akademske zajednice. Nadam se da nisam nikoga zaboravila, rado bih vas ponaosob sve pozdravila i zahvalila doista na ovako velikom odazivu. To nam je svima velika hvala. Odlučili smo ovu konferenciju posvetiti temi rod u reformi sektora sigurnosti u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini ova tema nije više tako čudna niti strana, ali je još uvijek intrigantna, složit ćete se sa mnom. I na nju se ponekad gleda s podsmijehom, kao na nešto što ima veze samo sa ženskim pitanjima i njihovom borbom za ženska ljudska prava. Još uvijek dovođenje roda i sigurnosti u korelaciju i pokušaj integracije roda u reformske procese sektora sigurnosti pokreću naše uvriježene stereotipe i predrasude na koje smo vrlo često ponosni, uopće ih se ne želimo eliminirati ili barem uvijek se ulažimo. Što smo do sada učinili? Jesmo li time zadovoljni? Ako nismo, što trebamo učiniti? Koji su nam idući koraci? Što su postigle neke članice Europske unije, kao na primjer Austrija ili naši susjedi ili neke međunarodne organizacije? Tko se sve mora uključiti u reformske procese kako bi oni bili uspješni? Kako recimo stojimo sa uporabom rodno osjetljivog jezika u službenoj korespondenciji? Je li nam prirodno ili strano ili čak neprihvatljivo napisati i izgovoriti ministrica, časnica, na primjer oficirka, vojnikinja, brigadirica, brigadirka, komisarica, generalica i slično? Poznaju li naši jezici, bosanski, hrvatski i srpski, ženski rod za visoko pozicionirane dužnosti u političkom, sigurnosnom i drugim područjima? Integracija rodne perspektive u sve segmente društvenog javnog života. Ali upravo pitanje uporabe i normiranja rodno-osjetljivog jezika predstavlja prvu fazu u postizanju rodne jednakosti. Upravo jezik pokazuje našu poziciju u društvu i odnos društva prema nama. Jezik je nerazdvojivi dio kako identiteta naroda, tako i osobe. Mi u BiH prostoru svi znamo jako se trudimo da koristimo svoj materni jezik, jer putem njega drugi nas identificiraju i razlikuju. Spremni smo velikom brzinom standardizirati nove riječi kako bismo upravo pokazali svoj jezični identitet. Ali, nažalost, mi smo izgradili i u ženskom dijelu populacije senzibilitet tako i da i dalje sustavno zatomljujemo svoj ženski identitet imenovanjem svojih titula, svojih funkcija i svojih zanimanja u isključivo muškom rodu. Ključnih nositelja svih reformskih procesa. I vjerujem da ću ja puno prije nego što odem u mirovinu doživjeti da u pravilniku o sistematizaciji rada u mom ministarstvu uz šefa odsjeka piše i šefica odsjeka. I vjerujem da će i kolegi koji mi je rekao da to ja neću doživjeti tijekom svoje radne karijere, uistinu biti drago kada se to i ako se to dogodi uskoro. To će biti naš zajednički uspjeh. I na samom koncu željela bih se zahvaliti domaćinima, zapravo našim domaćinima, ovdje u Vitezu, načelniku, gospodinu Vladi Alinoviću, njegovom predstavniku, savjetniku,
Konferenca koji su nam pružili veliku potporu pri organizaciji ove konferencije. Hvala lijepa.